Prije početka školskih obaveza, Westgate je još jednom odlučio razveseliti mališane i njihove roditelje brojnim zabavnim radionicama. Pa pogledajmo kako je to izgledalo ovog vikenda u Westgate Shopping Cityu. Trideset jedan mališan od njih 3000 koliko ih je bilo prijavljenih imalo je priliku na jedan dan postati maneken ili manekenka. I to zahvaljujući Westgate Shopping Cityu. Nosili su kombinacije brojnih modnih brendova, a poklone su ponijeli i kući. Znači imali smo prilike probati tu robu koju su nam oni dali, tenisice, i kad sam došao lijepo mi se svidjelo. Osim modne revije, mališani su se ovog vikenda u Westgateu zabavljali i na radionicama robotike. Pa su tako svog robota mogli programirati da se kreće u određenom smjeru ili da svijetli. Ovo je vrlo korisno za djecu, bez obzira na uzrast. Uvijek se trudimo približiti i dati jednake šanse svoj djeci koji imaju razvijen interes za robotikom. Nadamo se da će upravo ovakvim aktivnostima i pokaznim radionicama i našim prezentacijama roditelji i djece zapravo vidjeti koliko je to zabavno. I nedjelja je u Westgateu bila dan za znanstvene pokuse, pa su se tako mališani zabavljali u druženju sa profesorom Baltazarom i njegovom družinom. Škola je već počela, ali to nije razlog da ne izdvojite malo vremena i dođete u Westgate, jer najbolji popusti i najbolji shopping čekaju vas u Westgate Shopping Cityu. Westgate Shopping City.